Koji su uzroci neuropatije u nogama? Kada dođe do oštećenja živaca u stopalima, može se razviti neuropatija. Postoji nekoliko uzroka neuropatije u stopalima, uključujući metaboličke poremećaje, hormonske probleme, nedostatak vitamina, traumu i alkoholizam. Različiti tipovi poremećaja krvi također mogu dovesti do neuropatije. Neki ljudi također mogu imati nasljednu neuropatiju u stopalima. Simptomi neuropatije u stopalima uključuju bol, peckanje, otežano hodanje i gubitak ravnoteže. Budući da se osjećaj može smanjiti, osobe s neuropatijom stopala možda neće shvatiti kada razviju rane ili žuljeve. Infekcije se mogu razviti i proći nezapaženo, što može spriječiti potrebno liječenje. Jedan od najčešćih uzroka neuropatije u stopalima je dijabetes. Tijekom vremena živci u stopalima postaju oštećeni zbog povećanja šećera u krvi u tijelu. Krvne žile također se mogu stezati kod osoba s dijabetesom, što dovodi do dijabetičke neuropatije. Dodatni uzroci neuropatije u stopalima uključuju nedostatak određenih vitamina. Vitamin B6 B12 je potrebni su za pravilno funkcioniranje živaca u tijelu. Kada postoji nedostatak ovih vitamina, mogu se utjecati na živce stopala i mogu se razviti simptomi neuropatije u stopalima. Alkoholizam također može dovesti do neuropatije stopala. Ljudi koji imaju alkoholizam mogu imati lošu prehranu, što dovodi do nedostatka vitamina. Osim toga, Ispijanje viška alkohola samo po sebi može uzrokovati oštećenje živaca i kasnije se razvija neuropatija. Urođena neuropatija je neuropatija stopala uzrokovana kompresijom živaca koji vode do stopala, kao što je stražnji, tibijalni živac. Živci mogu postati komprimirani zbog traume stopala ili stanja poput ravnih stopala ili artritisa. Oba kancerogena i benigna tumora koji pritisnu živce na stopala mogu također dovesti do kompresijske neuropatije. Oštećenje živca može biti uzrokovano upalom koja okružuje živac. To se može dogoditi s medicinskim stanjima koja uzrokuju upalu uz globovima, kao što je artritis. Ovisno o uzroku, nakon što je došlo do oštećenja živaca u stopalima, ono možda neće biti reverzibilno. Cilj može biti liječenje temeljnog uzroka i sprječavanje pogoršanja stanja. Kod diabetičara, razinu šećera u krvi treba držati pod kontrolom putem prehrane, vježbanja i inzulina. Vitamini se mogu preporučiti osobama s nutritivnim nedostacima. Dodatni tretmani mogu uključivati operaciju. U tim postupcima zategnuti živci se nalaze i dekomprimiraju kako bi se poboljšao proto krvi. Kirurgija neće biti opcija u svim slučajevima neuropatije.